Zdravo, dragi moji, dobrodošli u još jedan novi video na kanalu ASMR Zodolada _sen life. Kao što vidite, ponovo imam za vas jedan onako haul. Znam da volite da gledate, pa sam zato rešila da vam ponovo pokažem jedan, a ovo bi moglo da se zove stvarno raznovrstan haul, naravno soft speaking, i ja sam svašta nešto naručivala online. Mislim, kod mene je sve obrnuto. Sad kad je prošlo vanredno stanje, ja sam krenula da naručujem. U vreme vanrednog stanja nisam naručivala, nego sam kupovala. Mislim, ono što sam morala, naravno, ali sad sam se malo otrgla kontroli, očigledno, pa sam krenula da, mislim, uglavnom su to stvari koje meni trebaju, nije to ništa nešto, znate sami da ja ne volim da ludujem i da divljam po shopping centrima. Ja generalno, mene kupovina i psihički i fizički iscrpi, ali čini mi se više me iscrpi psihički, tako da ja u suštini ne volim nešto preterano da idem, da razgledam. Volim da kad mi nešto treba, da odem da kupim to što mi treba, tako da, eto, i zato sam između ostalog ove stvari uzimala. Dakle, pokazat ću vam nešto iz DM-a, nešto što sam online poručila od stvarčica za oblačenje, ne bih mogla da kažem garderobe, i nešto iz online apoteke. Ajde da pođemo prvo od te online apoteke, pošto je to najnezanimljivije. Dakle, poručila sam ove moje kutiju Estrofact E tableta, kapsula tačnije. Moram malo tapkanja za one koji vole tapkanje. Estrofact E. Dakle, Estrofact E, već sam vam pričala o tom, da kažem, suplementu, leku, prirodnom leku za probleme u menopauzi, tako da meni on jako puno znači. I sad sam, generalno je na Srbotrade apoteci najjeftiniji. Znači, to je velika razlika. Znači, tamo je 1090 dinara, valjda, tako prilike, a u Liliju je 1400, a ja sam poručila na online apoteci za 1100 i nešto, zato što sam, zbog ovog drugog preparata koji sam htjela da naručim, zato sam poručila, inače bih poručila sa Srbotrade apoteke, zato što im je zaista najpovoljniji ovaj Estrofact. A ovaj drugi je Multigine Liqui Gel za intimnu regiju, za problem intimne regije, tako da on je koštao, ja mislim, 1000 i... isto tako negde oko 1000, ne mogu da se setim tačno, mislim da nije više od 1000, pošto oni imaju tri neke vrste. Ja sam uzela ovaj neki liqui gel, tako da ćemo videti kakav je. I da se ne zadržavamo na tome, sad ću da pređem na stvarčice iz DM-a. Dakle, trebao mi je novi odstranjivač laka za nokte. Sad, pošto nije trenutno imao onaj koji ja redovno uzimam, ja sam uzela da isprobam ovaj Afrodita Cosmetics uljni odstranjivač laka. Piše da je sa kokosovim uljem, međutim, ja sam ovde verovatno ima i acetona, zato što zaista jako, jako smrti na aceton. Ovo mu je mana, znači pogledajte ovaj otvor. To je strašno. Ne bi trebalo tako da bude, mada mogu vam reći ovako izgleda. Mogu vam reći da je prilično povoljan. Tako da ne znam, eto, skinula sam jednom laks noktiju i onako solidno odstranjuje, međutim, ipak im je onaj njihov klasični nekako najbolji, koliko sam ja mogla da zaključim na prvi pogled. Mislim da je bio nekdo oko ne više od 200 dinara, 100 i nešto dinara. Tako da, i sad konačno smo se setili da uzmemo Darku ovu tečnost za brisanje naočara, za čišćenje, antistatik za čišćenje naočara. Bile su i one maramice, ali on je hteo ovo da isproba. Topi net se zove, valjda. Ovako izgleda. I ne znam, cenu ne mogu da se setim. Uglavnom, ako budete želeli, naći ću račun, pa ću vam staviti dole u opisu ispod. To planiramo odavno da uzmemo i nikako uvek zaboravim da uzmem. E sad, uzela sam naravno ove sapune za WC. To uvek gledam da uzmem 3 u pakovanju, tako da može da traje neko vreme. Još jedan refil balenjinog sapuna, samo ovaj put sam uzela mleko i med. Nekako nisam baš zadovoljna s ovim njihovim sapunima, tako da pretpostavljam da neću više uzimati, jer zaista palmoliv, tav, onda Afrodita imaju daleko bolje tečne sapune i mirišljavije, tako da ovi balenji, ne znam kakav je ovaj, ajde vidjet ću kakav je ovaj, da ne pričam na pamet, ali onaj prethodni koji sam imala, uopšte mi se ništa specijalno ne sviđa, tako da, naravno ponovo pasta za zube, ovaj put sam uzela Colgate Max White Shine Crystals, ne mogu da se setim da li sam, pošto ja ne čuvam ove njihove kutije, ali ne mogu da se setim da li sam je isprobala. Znam da ova koju trenutno imam mi je sasvim bila ok, tako da vidjet ćemo. Piše da je Seductive Mint Gel, šta god to bilo. Ne znam. Vidjet ćemo. I setila sam se konačno da kupim ove male štipaljkice drvene, koje, znači, je meni od Profissima, znači Profissimo marka, ja odavno planiram ovo da kupim, jer mrzim kad mi nešto stoji u kesi, u pakovanju, recimo nemam ga gde, i onda da ispočetka sam uzimala one štipaljke za veš, pa sam kačila njih, ali evo sad konačno imam ove. Čak imaju u 3 boje, tako da možete da složite sa svojim bojom pakovanja. I ima ih, koliko ih ima, ne znam ni ja. Znači, 4 ove, po 4 male, 4 velike. I tako 3 puta, znači 3 puta 8, 24. I mislim da će mi biti to odlično. E sad, naravno, uzeli smo poslastice našim životinjama. Naravno, ove bisk rok, valjda, original, Pedigree, to Spuki kad vidi, već sam vam rekla, to on podivlja skroz. Tako da, premki dan je pojeo poslednji i uzeli smo ovo ponovo. A onda, pošto ja uzimamo Spukiju, a ne uzimamo Riku, morali smo i Riku, poslasticu. Uzeli smo ovo pakovanje od, koliko je ovo, 4,8 ovih Knabberstäbchen mit Händchen Anti-Hair Ball, kao za žvakanje protiv ovih kuglica dlake. Pa možda pomognu ovoj lombriku. One cuka cuzac bez dodatog šećera sa 90% mesa. Eto, ovako izgledaju. I nisu bili skupi stvarno. Jedva čekam da dam Riku, on isto voli te poslastice. On sve drugo hoće, samo neće one njegove granule. I još dve stvarčice sam uzela meni u DM-u. Ja sam u stvari htjela da uzmem Real Techniquesov sunđer, pošto zaista nisam ga, onaj veliki, one male sam isprobala i imam još uvek jedan i obožavam ih. Znači, za korektor oko očiju, fantastični. I sad, htjela sam da uzmem i onaj veliki za lice, međutim, bilo mi ovaj put mnogo da dam, 1000 i nešto, a mislila sam da je trenutno na akciji pa za nekih 700 i nešto dinara, međutim očigledno sam pogrešno mislila, tako da ja nisam uzela na kraju taj sunđer za šminkanje, nego sam uzela ovaj Ebelinov koji je bio 300 i nešto dinara, on je bio na sniženju, s obzirom da ja imam jedan Ebelinov koji obožavam, znači apsolutno onaj crni koji je izbačen iz proizvodnje, iz prodaje, ne znam zašto, jer je fantastičan. Ja sam onda rešila da uzmem da isprobam i ovaj. Samo da vidim da mogu da ga otvorim sad. Mrzim ova providna pakovanja zato što su katastrofa za otvaranje. I stvarno ne znam kako da otvorim. On ima i svoj mali držač. Kako slatko. Ne znam, deluje mi suviše gumenasto ovako na dodir. Ali vidjet ćemo. Tap, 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 tap. Ne znam, vidjet ćemo. Dosta deluje čvrsto. Ne čvrsto, nego, kako ja kažem, ono, ali sviđa mi se ovaj njegov oblik. Ajde, vidjet ćemo kad se pokvazi kakav će da bude. Uglavnom, ja ne odustajem od kupovine Real Techniquesovog sunđera, jer zaista, pre sam mnogo više volala četkice, međutim, u poslednje vreme, što se tiče nanošenja tena, samo da se ogradim, pošto četkice i dalje obožavam, ali sad nekako mojoj koži, koja je jako problematična i ima te ožiljke od bubuljice i proširene pore, najviše prija da nanosim puder sunđerom, tako da, eto, sunđer će verovatno uvek biti u mom make-up kutku. Tako da, ali uzela sam i jednu četkicu Aurinu, iako ja imam poprilično četkice koje koristim, međutim ja sam također planirala da uzmem jednu skuplju varijantu ovih četkica, međutim nisam mogla da se strpim, pa sam uzela jeftiniju varijantu, ali ne odustajem naravno. Želim da isprobam neke Zoevine, ali konkretno mi je trebala neka što manja za oko očiju i za kriz. Tako da sam ja uzela ovu Aurinu dvostranu četkicu, koja u suštini nije toliko baš mala koliko bih ja volala da bude. Ja bih volala one pointed četkice koju možete da koristite recimo i za unutrašnji ugao oka, ali je bila nekako najbliže, nešto najbliže tome. Dakle, i što je najgore, ja ne volim dvostrane četkice, ali morala sam da uspem ovo. Ali dobro, ima ovu stranu jednu za pakovanje. Ovako izgleda. I ovu jednu stranu zbog koje sam ja uzela to, koja je onako malo, ja se nadam da će moći da se koristi za oko očiju. Evo kakve je mekoće. Eto, jednostavno ne mogu da odolim četkicama, pa to ti je. Jer meni zaista treba tu u krisu da bude što preciznija. Ali vidjet ćemo kakva će na kraju da ispadne. I samo još ostalo da vam pokažem. Znači, izabrala sam da poručim Darku ovi donji veš, to jest 2 majice i 1 bokserice sa Dax Intimo sajta. Ako budete želi, ostavit ću vam link dole u infoboksu. Ja sam sad prvi put poručivala i mogu vam reći jako brzo mi je stiglo i plus ne naplaćuju dostavu i plus su vrlo povoljni. E sad, kakav je kvalitet majica još uvek ne znam, nadam se da se neće iskriviti tokom pranja. Ja sam poručila 2, jednu sivu sa V okovratnikom. Evo, ovo je njihova etiketa, ne znam da li vam je poznato. Ima ih i na Instagramu i imaju svoj sajt, tako da možete onako da prilično su povoljni. Pamuk deluje fino. E sad, kakva će na kraju da bude? Evo. Dočaram materijal. Kakva će na kraju da bude? Ovo je veličina, ja mislim, M. Ne, L. L. Imaju i ono da izračunate svoju veličinu na sajtu, tako da sam ja pomoću toga. I uzela sam crnu sa okruglim izrezom i mogu vam reći da ova crna mi se više sviđa. Nekako je materijal nežniji, ne znam. Ne znam da li ima ovde. Ovde piše 95% pamuk i 5% elastin, inače oni su iz Leskovca, proizvodi Vuni Leskovac. I ovde je 95% pamuk, a elastin 5%. I ne znam zašto, ali razlikuju se materijali, tako da ne znam. Ali eto, konačno Darku da dobije veš majice, zaista je bilo krajnje vreme. Mislim, morat ću mu još uzimati, ali... I uzela sam i jedne, znači majice su koštale 640 dinara komad i uzela sam jedne bokserice koje su bile 460 dinara. Onako fino izgledaju, ne znam da li će, onako nije probao još, tako da bokserice su valjda L veličine, isto pamučne i to mi se sviđa jako, samo pamuk, ništa više. Dakle, i ostalo je još da vam pokažem moj donji veš. Ja sam htjela da isprobam kakav je veš iz Kameleona. Već sam vam pokazivala, ja imam dosta njihovih stvari, obožavam njihove stvari i sad sam videla gomilu nekih lepih stvari, ali sam, naravno, nisam planirala da uzmem ništa veće, ali baš sam videla lepe stvari, ali sam htjela da isprobam njihov donji veš, jer mislim da nisam ništa osim pidžame isprobala, tako da sam uzela meni dvoje gaćica, jel? Ovo je veličina, ja mislim, M, ne, Evo, isto. Darko i ja nosimo istu veličinu. Znači, L veličina i koštaju 250 dinara. Znači, zaista, mislim, fino izgledaju. Imaju kao ovako neku čipkicu svuda okolo. Tako da... Materijal. Čipka je ovako prilično nježna. Tako da, eto, vidjet ćemo kakva je. A ove druge su malo drugačije i čini mi se kao veće modela. Isto je L, ali kao da su malo veće. I ovo su teget plave i imaju ovdje taj jedan prozirni deo kao mrežicu. Isto 250. Jako, jako, jako prijatan materijal, zaista, baš prijatan materijal. I ja se nadam da će biti udobne, pošto meni to najvažnije. I eto, dragi moji, ja mislim da sam sve pokazala. Čekam još jednu veliku stvar, ali to ćete već vidjeti u nekom od možda storija ili videa. Ne znam, vidjet ćemo. Ljubim vas sve puno. Hvala vam na divnim komentarima. Hvala vam, nikako da vam se ponovo zahvalim, zato što zaista ste sjajni. Zaista pišete sjajne komentare. Divni ste. Volim što ovaj kanal ne okuplja loše ljude. I to mi je beskrajno drago. Ja sam rekla već, ne jurim za subscriberima. Meni je bitno da oni koji me prate i koji uživaju u ovim videima, da su oni dobri ljudi. To mi je jako bitno. I naravno, vi ste stvarno sjajni i ljubim vas sve puno. I vidimo se u nekom od narednih videa, naravno. I gledamo se i slušamo.